Lijepi pozdrav svima i dobrodošli na novo predavanje. Danas je tema Tibetanska knjiga mrtvih kao prijelazni prostor između stanja jedinstva sa svijetom i stanja zajedništva sa svijetom. Kraj 19. i početak 20. stoljeća označio je kraj epohe kraljice Viktorije, epohe potiskivanja i poricanja temeljnih ljudskih žudnji i osjećaja. To je doba u kojem Nietzsche, Heidegger, Freud i mnogi drugi stvaraju novu, slobodnu osobnost. Po njima, osobnost zaista i može biti slobodna, autentična. Ali tek kada prihvati sve svoje dijelove, sve svoje fragmente. Posebno one koje su obitelj, društvo i kultura osudili. Tako je područje njihovog istraživanja, onaj prostor psihe, kojeg društvo ne vidi, kojeg se odriče ili ga se srami. Freud je prvi odredio taj prostor kao nesvjesno, te predložio tehniku kojom se taj prostor povezuje sa ostatkom osobnosti. Freud je primijetio kako najveći dio nesvjesnog čine destruktivne fantazije, potisnuto iskustvo destrukcije. Zato je svojom terapijom razgovorom nastojao osvijestiti ljutnju bez potrebe da ju označi nemoralnom, nezrelom ili jednostavno lošom. Prije njega ljutnja je bila znak urođenog zla kojeg treba što prije iskorijeniti. Početak 20. stoljeća vrijeme je potrage za novim, autentičnim čovjekom koji nije sputan teretom krivnje i srama tisuća godina tradicije. U potrazi za novim čovjekom tih se godina društvo počinje zanimati za filozofiju i kulture istoka, u nadi da će tamo naći odgovor na temeljno filozofsko pitanje. Tko sam ja? Odnosno, što bih se mogao biti da svoju pravu prirodu ne moram skrivati? Tih je godina Zapad otkrio i Tibetansku knjigu mrtvih, koja se savršeno uklopila u duh vremena, svojim preciznim, detaljnim opisom svijeta nesvjesnog. Po knjizi mrtvih, svijet je nesvjesnog, takozvani Bardo Todol, nastanjen demonima ogromne snage i moći, koji uništavaju, komadaju, proždiru svijet. Ti demoni, čudovišta, monstrumi, izvor su najvećeg straha i panike. Od njih se treba sakriti, pobjeći što dalje. No Tibetanska knjiga mrtvih nema namjeru od svojih demona bježati. Genijalnost je Tibetanske knjige mrtvih u tome što nas uči kako su demoni sa drugih razina postojanja samo naše vlastite fantazije i projekcije, te kako ih trebamo prihvatiti, a nikako od njih bježati. Prihvatiti vlastite fantazije, suočiti se sa svojom tamnom stranom, znači odrasti i postati autentičnom osobom. Po knjizi, sve dok ne prihvatimo doživljaj ljutnje, ne možemo se odvojiti od svijeta, već se uvijek iznova vraćamo u stanje jedinstva s majkom. Drugim riječima, uplašeni vlastitim destruktivnim fantazijama, tražimo zaštitu majke, ili kako to Tibetanska knjiga mrtvih slikovito opisuje, vraćamo se u njenu maternicu. Za psihoanalizu, to je odlična metafora regresije na ranije razine odnosa sa svijetom. Kao što znamo, prekid jedinstva s majkom, odnosno rezanje pupčane vrpce, ono doslovno kao i ono metaforičko, uvijek je bolno. To je uvijek izvor ljutnje i destruktivnih afekata. Tibetanska knjiga mrtvih i psihoanaliza slažu se u jednom. Tek kada dijete svoje destruktivne osjećaje prepozna, prihvati i podijeli sa svijetom, ono se od majke može i odvojiti. U suprotnom, ono se vraća u fantaziju, kako je s majkom jedno. Ili kako to kaže Tibetanska knjiga mrtvih, dijete se vratilo u maternicu. Druga zanimljiva tema kojom se knjiga bavi jest i problem smrti, odnosno pitanje kako se pravilno umire. Te su dvije teme, ljutnja i smrt, blisko povezane. Zašto? Spoznaja ograničenosti, konačnosti u vremenu i prostoru, odnosno smrtnosti, uvijek stvara snažne osjećaje. Na spoznaju vlastitog kraja moram reagirati, poduzeti nešto. To je ljutnja.
Zato ljutnja nije nagon kako je to tvrdio Freud, već reakcija osobnosti na spoznaju kraja, odnosno na spoznaju vlastite ograničenosti. Vjerujem kako o takvom obliku smrti govori tibetanska knjiga mrtvih. Rekao bih kako svi umiremo svaki dan, odmah po rođenju. Mladim je ljudima trenutak smrti previše daleko da o njemu razmišljaju. Starim ljudima taj trenutak previše blizu da ga mogu emotivno prihvatiti. Tako je smrt i svaki rastanak, bolest, poniženje, odnosno svako iskustvo u kojem se moj doživljaj cjelovitosti i povezanosti sa svijetom lomi komada na dijelove. Slično iskustvo prati me svakog jutra kada se budim i napuštam svijet snova, kada napuštam bezgranični svijet imaginarnog i ulazim u svijet realnog. Svijet snova, imaginarno, stanje je fantastičnog jedinstva s majkom, dok svijet realnog označava krizu jedinstva, spoznaju zasebne egzistencije djeteta i majke. Nije li jutro zapravo prijelazni prostor između jedinstva i zajedništva, kada još ne znam hoću li naprijed ili natrag? Svako jutro donosim odluku hoću li krenuti prema svijetu, u susret odvojenosti i konačnosti, ili ću se vratiti u krevet, u svijet imaginarnog jedinstva s majkom. Donald Winnicott, autor pojma prijelazni objekt, primijetio je kako najviše razbijenih igračaka ima ujutro. Svako dijete se na susret sa realnim ljuti. Inspiriran knjigom mrtvih, suvremeni tibetanski monah Sogyei Rinpoche napisao je svoju tibetansku knjigu života i smrti, u kojoj kaže da je smisao budističkog puta spoznaja kako se svakog dana ponovo rađamo i svake noći ponovo umiremo. Po njemu zaustaviti kotač karme, znači roditi se jednom zauvijek. Za psihoanalizu to je preobrazba iz stanja jedinstva s majkom u stanje zajedništva s majkom. Preobrazba imaginarnog u realno. Kao što znamo, za Kohuta je to takozvano preobražujuće ponutrenje, temeljni pojam njegove psihoanalize. Tibetansku knjigu mrtvih, koju još zovu i put oslobođenja slušanjem u vremenu prijelaznog stanja, sastavio je tibetanski monah Padma Samhava, drugim imenom Guru Rinpoche, u 8. stoljeću, a zapisao njegov učenik Ješe Sogyal. Knjiga je nekoliko stoljeća bila izgubljena, a ponovo je otkriva tibetanski monah Karma Lingpa u 14. stoljeću. Knjiga je svoje ime Tibetanska knjiga mrtvih dobila u 20. stoljeću, prijevodom Walter Evans Svenca, 1927. godine. Svi se čude velikoj sličnosti s tada popularnom egipatskom knjigom mrtvih. Pojam bardo todol spoje riječi bardo, koja na tibetanskom označava stanje između ili prijelazno stanje, i riječi todol, koja označava spasenje ili izbavljenje. Rekao bih kako je bardo todol prijelazni prostor između jedinstva s majkom i stanja nirvane ili satorija. Ako je bivanje u majci prije rođenja stanje ekstaze, a nirvana ili satori stanje katarze, tada je to prijelazno stanje u kojem se nemam za što uhvatiti, agonija. U tibetanskoj knjizi mrtvih, takozvani bardo todol, je taj prostor agonije, prostor raspada, komadanja tijela i osobnosti. Agonija je bolno iskustvo osobe koja je iznenada izgubila sve svoje obrane. Iluzija jedinstva odjednom se srušila, a ničeg drugog nema. Drugim riječima, to je prijelazni prostor između dvije razine organizacije iskustva. Jedinstva i zajedništva. Da bi preživjelo to prijelazno stanje neprestane fragmentacije, dijete se od raspada štiti takozvanim prijelaznim objektima. Po Winnicottu, lutka je primjer takvog prijelaznog objekta. Dijete lutku može doživjeti odvojenom od sebe, kao samostalni objekt, a može je doživjeti svojim produžetkom. S njom može biti jedno. Dijete tako lutku može prilagoditi svojim potrebama i trenutnom emotivnom stanju.
u trenutku krize može s lutkom doživjeti jedinstvo, dok u nekom sretnijem trenutku s lutkom može doživjeti zajedništvo. Po Winnicottu, dijete iz prijelaznog stanja izlazi tako da prepozna majčinu zasebnu osobnost, njenu neovisnu subjektivnost, odnosno njenu drugost. Ono će to učiniti tako da fantaziju jedinstva preobrazi u tjelesno iskustvo, u afekte. Drugim riječima, dijete se nas poznaju vlastite i majčine ograničenosti ljuti. Za iskustvo bivanja u prijelaznom prostoru između ekstaze i katarze, kojeg tibetanska knjiga mrtvih zove Bardo Todol, na zapadu često koriste naziv granični poremećaj osobnosti, takozvani borderline. Rekao bih da je to stanje posvemašnje nestabilnosti, kada se sve stabilno i trajno sadalomi, raspada, komada na dijelove. To stanje redovito prati ljutnja, doživljaj ubilačkog bijesa, s kojim osoba ne zna što učiniti. Ljutnju osoba okreće prema sebi ili se iživljava na drugima koji nisu stvarni uzrok ljutnje. Granični poremećaj je prostor nestabilnosti, prijelaz između dva stabilna stanja. Stanje jedinstva, stanje povezanosti s majkom prije rođenja, baš kao i stanje zajedništva, prijateljstva s majkom. Dva su takva stabilna stanja. No prijelazni prostor između ekstaze i katarze, što je agonija, vidim kao stanje raspada, komadanja, osobnosti. Bardo Todol odlična je metafora takvog pakla. Nekoliko riječi o metabolizmu. U trenutku rođenja, rezanjem pupčane vrpce, dijete pokreće svoj metabolizam. Metabolizam prije toga nije bio potreban. Majka je obavljala sve funkcije održanja cjelovitosti. Nakon rođenja dijete mora zamijeniti majčine funkcije svojim aktivnostima. Doživljaj tjelesnih procesa kojima dijete održava cjelovito svog organizma, iskustvo vlastitog metabolizma i vitalnosti, to je život. Sposobnost samostalnog održavanja vlastitog metabolizma mora biti prepoznata od svijeta. Roditelj treba sa iskrom u oku prihvatiti kako je njegovo dijete sada vitalno i energično, kako je sada središte inicijative. No ako roditelj propusti prepoznati i zrcaliti dječju vitalnost i metabolizam, dijete će od vlastitog metabolizma odustati. Postoji riječ kojom se metabolizam može usporiti ili čak zauvijek zaustaviti. Roditelj može za dječji doživljaj vitalnosti i metabolizma upotrijebiti riječ ljutnja. Ta riječ redovito ima negativan prizvuk. Ljutnja je uvijek loša. Tada se dijete svoje vitalnosti i metabolizma srami. Uzrok tome je što i roditelj živi u imaginarnom svijetu jedinstva sa djetetom. Spoznaja zasebne dječje vitalnosti i metabolizma stvara paniku i strah u roditelju da svoj život mora provesti sam. Kada riječ metabolizam zamijeni sa riječi ljutnja, roditelj može biti miran, dijete se nikada neće odvojiti. Živjet će u stanju vječne depresije i letargije, u zoni sumraka, ali neće otići. Što je to metabolizacija? Metabolizacija je dekonstrukcija riječi ljutnja. To je spoznaja kako riječ ljutnja treba zamijeniti sa riječi metabolizam ili vitalnost. Svaku zlonamjernu zamjenu riječi kojom se manipulira strukturom stvarnosti, filozof Ludwig Wittgenstein zove language game, igra riječima. Psihoanaliza tvrdi kako su psihološki problemi i simptomi posljedica neuspjeha psihe da metabolizira traumu, odnosno da pravim riječima izrazi iskustvo odvajanja. No različite psihoanalize različito tumače metabolizam. Za klasičnu Freudovu psihoanalizu, metabolizam je u ljudskom tijelu. Za suvremenu, takozvanu postmodernu ili postkartezijansku psihoanalizu, metabolizam je u jeziku. Tko je u pravu? Ja bih rekao kako zaista nije dovoljno biti rođen sa tijelom ako ga nitko ne vidi i ne čuje.
Na pitanje što je važnije ili što dolazi prvo, tijelo ili jezik, rekao bih, tijelo jest jezik. Kao što govori francuski filozof i psihoanalitičar Maurice Merleau-Ponty. Kao što znamo, ideju kako tijelo postoji bez konteksta i izvan jezika, filozof Heidegger zove metafizika. Koliko je tibetanska knjiga mrtvih metafizika? Ako je tumačimo doslovno, kao putovanje duše kroz druge svjetove, to je svakako metafizika. Ako je tumačimo kao metaforu odrastanja, kao put od ekstaze jedinstva, kroz agoniju odvajanja, do katarze zajedništva, tada u njoj ne vidim metafiziku. Nekoliko riječi o psihološkim obranama. Čovjek biva u imaginarnom, koristeći brojne psihološke obrane. Svaka psihološka obrana za cilj ima održati fantaziju jedinstva s majkom, odnosno odgoditi, ublažiti ili zabraniti spoznaju majčine zasebne subjektivnosti. Naprimjer, narcistička obrana stavlja dijete iznad majke, šizoidna obrana stavlja dijete pored majke, obsesivna obrana nadzire i kontrolira majku. U psihotičnim obranama majka i dijete su jedno, a autistična obrana kaže kako dijete još nije ni rođeno. Važno je sačuvati fantaziju jedinstva, pa i po cijenu razuma, osjećaja, tijela i metabolizma. Tek kada se odrastanjem ili psihoterapijom stvori prostor zajedništva, takozvani relacijski dom ili intersubjektivno polje, psihološke obrane prestaju. Tibetansku knjigu vidim kao oblik psihoterapije kojom se dekonstruira iskustvo ljutnje i pokreće vlastiti metabolizam. Na kraju, spomenuo bih pojam afektivna usklađenost. To je iskustvo kako sam s drugim na istoj valnoj dužini, kada me on razumije, vidi i čuje. Moji osjećaji pokreću slične osjećaje u sugovorniku. Mi smo sada usklađeni. Afektivna usklađenost postiže se jezikom. Zato se psihoanaliza naziva još i terapija razgovora. Slično tome, i tibetanska knjiga mrtvih preobrazbu vidi u slušanju riječi koje znače podršku. Osoba s čuđenjem otkriva kako nije usamljena u svojim fantazijama. Otkriva kako i drugi osjećaju slično. Nije li to san svakog od nas, naći osobu kojoj možemo povjeriti svoje najdublje tajne i fantazije, a da nas ona u svemu razumije? U tome tibetanska knjiga mrtvih dolazi 1000 godina prije Freuda. Doviđenja i hvala na pažnji.